Dobar dan, dragi osmaši. Dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Ja sam Elita Horvatek-Forjan, profesorica hrvatskog jezika i književnosti i u okviru teme mjeseca U pravednosti je zbroj svih vrlina danas ćemo napraviti pripremu za samostalno čitanje Breze Slavka Kolara. Danas ćete slušati, čitati i interpretirati ulomke iz književnog dijela na temelju vlastitoga čitateljskog iskustva i znanja o književnosti, upoznati likove i odnose među njima, oprimjeriti izgled, postupke likova i njihovu govornu karakterizaciju, uočiti tragične i komične događaje u fabuli dijela, definirati obilježja novele i stvaralački se izražavati, potaknuti različitim iskustvima i doživljajima književnog teksta. Za praćenje današnje video lekcije pripremite bilježnicu i pribor za pisanje. Video lekciju možete zaustaviti u bilo kojem trenutku da biste zapisali ili riješili zadatak. Sretno! Na početku razmislite. Nalazite se u knjižnici i želite posuditi knjigu. Što vas može potaknuti na posudbu knjige? Je li to izgled naslovnice knjige, broj stranica, to jest njezina debljina, ili sam naslov? Biste li možda izabrali Brezu jer vam se svidjela njezina naslovnica? I što očekujete od književnog dijela koje ima naslov Breza? Očekujete li priču o stablu? Zapišite svoje asocijacije i razmišljanja. Usporedite svoje odgovore s odgovorima prijatelja. Poslušajte ulomak iz knjige i zaključite tko se ili što krije iza naslova Breza. Tanka je ona i slabašna, pa dok druge cure i snaše teško koračaju kao medvjedi, u njenom hodu ima nešto ritma, možda čak i elegancije. Gospodin nadšumar, kad je vidio Janicu još kao djevojku, sav se bio oduševio. "To je cura," rekao je on. "Vidiš li kako je tanana, pa visoka, pa fina, kao breza. Upravo kao breza. Gotovo bih rekao otmjena pojava." Dakle, tko izgledom podsjeća na brezu? Zaključili ste da na brezu izgledom podsjeća mlada žena Janica. Ispišite još riječi i izraze kojima se Janica opisuje. Vjerujem da ste prepoznali. Janica je tanka i slabašna, u hodu ima ritma i elegancije, tanana je, visoka, fina kao breza, jednom riječju otmjena pojava. Poslušajte zanimljivosti o nastanku novele Breza. Slavko Kolar, autor dijela, 1926. godine bio je upravitelj šumarije u selu Gornji Hruševac u Zagrebačkoj županiji. Ideju za pisanje Breze dobio je kad je njegov zaposlenik, lugar, to jest šumar, tražio slobodne dane za odlazak na svadbu. I zaista taj lugar samo je 5 dana nakon ženine smrti otišao na svadbu na kojoj je bio barjaktar, to jest zastavnik. Breza se prvi put čita u književnom časopisu 1928. godine, a zatim u zbirci Kolarovih novela Mi smo za pravicu 1936. Podsjetite se što ste o proznoj vrsti noveli naučili u 7. razredu. Ona je dobila naziv prema latinskom novelus ili nov
ili talijanskoj noveli, to jest novosti ili priči. U noveli se dakle prikazuje jedan događaj na sažet način. U radnji sudjeluje manji broj likova i poanta je na kraju novele. Čitanjem odabranih ulomaka upoznaćete se s mjestom i vremenom radnje, likovima i njihovim međusobnim odnosima. Nadam se da će vas ovaj uvodni sat potaknuti na čitanje cjelovitoga dijela. Prije čitanja odabranih ulomaka odredite značenje podcrtanih riječi. Bude mrijela znači bude umrla. Škoda ju je, šteta je. Po hiži, znači po kući, hoda kak ti frajla, kao djevojka, noseći staru ambrelu ili stari kišobran. Prepoznajete li kojim su narječjem podcrtane riječi napisane? Sigurno ste odmah prepoznali, radi se o kajkavskom narječju kojim govore stanovnici mjesta u kojem se radnja događa. Poslušajte početak novele Breza i uočite mjesto radnje. Možda vam je manje poznata riječ čađava, posuta čađom, garava, crna. Sva nagađanja puna životne mudrosti i sva dobrohotna navijanja da bi se Janica ipak mogla izvući živa, a možda i zdrava, iz postelje na kojoj je ležala nekih 4-5 nedjelja, presjekao je stari Mika Labudan, šef kuće broj 27 na Labudan brdu, a u selu Bikovcu, svojom odlučnom izjavom. Bude mrijela, to je gotova stvar, i meni se vidi. Provukla je kroz svoj dugački nos njegova prilično čađava i stara supruga Kata. Nema joj spasa. Ej, sirota Boga, škoda ju je i tak je još mlada. Vjerujem da ste uočili, mjesto radnje je selo Bikovac, Labudan brdo, kućni broj 27. Poslušajte nastavak Breze i uočite vrijeme radnje. Odležala Janica par dana u krevetu, 10 dana muvala se po kući, a onda je potjeraše na pašu. Kaj bi se tu po hiži potezala, kak ti kakva frajla, rekla je stara Labudanka. Nije Janici bilo baš najslađe, ali tko da vječno ratuje s babom? Što se mora, kažu ljudi, nije ni teško. Uostalom, sve bi bilo dobro da se dragi Bog umilostivio, pa da je dao lijepo i toplo vrijeme, ali eto, udariše jesenske kiše, hladne i beskrajne, pa badava i ona stara golema ambrela, badava novi opanci, Janica se vraćala, sva mokra, prozebla, prokisla do kosti, a plava kao šljiva. Uočili ste, vrijeme radnje je jesen. Zapišite imena likova koje ste upoznali u pročitanim ulomcima. To su naravno Janica, Mika i Kata Labudan. Poslušajte još jedan ulomak iz dijela u kojem ćete upoznati Janičina supruga Marka. Možda bi vam mogla manje poznata riječ biti pogizdati se, praviti se važan i žandar policajac. Bio je Marko čovjek služben, pa je tako valjda došlo te izabrao baš Janicu za ženu, da ugodi gospodinu nadšimaru i da se pogizda pred drugom gospodom. Inače bijaše on svjetski čovjek, a pomalo i stariji momak. Mislili su već da se na sramotu čači svome i kući Labudanskoj neće ni ženiti, kad li na čudo svemu selu on izabra Janicu.
Drugi je ne bi nitko uzeo, jer bogata nije bila, a onako tanka malo se momcima dopadala. No Marko je bio u Americi, pa prošetao po čitavom svijetu za svjetskog rata, bio godinu dana pokusni žandar, pa šumski radnik, živio neko vrijeme u gradu, bivao mnogo s gospodom, pa eto, on drukčije gleda na svijet. Zašto se Marko oženio Janicom? I kojim se poslovima bavio? Naravno, Janicom se oženio kako bi ugodio svom šefu, gospodinu nadšumaru, a bio je svjetski putnik, žandar, šumski radnik. U sljedećem ulomku obratite pozornost na položaj mlade snahe Janice u novoj obitelji Labudan. Možda su vam manje poznate sljedeće riječi na kajkavskom narječju. Dosta nacrkevala, dosta naležala u prenesenom značenju, kaj zijate, zašto vičete, nis bormeš gluha, nisam gluha. Strepi Janica, jer zna čim ta vještica od svekrve zapali onu čađavu lampicu, odmah će zaurlati kao da viče sa drugoga brijega, a ono krevet je iza kreveta. O Jano, diži se! Pa ne skoči li u isti mah, ona će i opet zagrajati. Kaj se tu protežeš, valda si se dosta nacrkevala. Što će drugo nego da ustane brzo, ali teška srca, poneki put bez riječi, a kadi kad se na sve krvu i oštro otrese. A kaj tu zijate, kak ti da ste v šumi, nis ja bormeš gluha. Marko, Janičin muž, ostaje u krevetu i gospodski hrče dalje, jer on je lugar, pa ga se kućni poslovi ne tiču. Spava i Jaga, žena drugog Mikinog sina koji je u vojsci. Nju stara Kata ne goni, jer ona tobože kućevne poslove obavlja, a u stvari njih dvije složno drže protiv Janice. Dakle, tko se urotio protiv Janice i tjera je na rat? A kako se za to vrijeme Marko ponaša? Svekrva Kata i Jaga, žena drugog Mikinog sina, složno rade protiv Janice i Janičin muž Marko ostaje dugže u krevetu jer ga se kućni poslovi ne tiču, pa se i ne miješa u odnos svekrve i snahe. Poslušajte o čemu je Marko razmišljao dok mu je žena bolesna ležala u krevetu. Svatovsko je bilo vrijeme i za nekih desetak dana trebala je biti svadba kod Žugečića u bogatoj kući na Žugečić brdu. Njega, Marka Labudana, lugara zemljišne zajednice, pozvali su za zastavnika. Poznata je stvar bila da u tri župe nije bilo takvoga barjaktara kakav je bio Marko Labudan. Bio je on čovjek od oka, a kad je progutao koju litru, ni vraga ne bi nadvikao ni nadskakao. Pun šala i vragolija, koje je pokupio širom svijeta, on je izazivao udivljenje u ženskoga i muškog. Pa kad se još uzme u obzir njegov lugarski rang, njegov šešir s perjanicom, pa puška, onda je jasno što je to značilo za svatove, za mladu i mladenca, imati Marka Labudana za barjaktara. Zašto je Marka svatko u selu želio za barjaktara? Zato što je bio pun šala i vragolija, svojim je izgledom i lugarskim rangom izazivao divljenje i kod žena i kod muškaraca. Pročitajte sljedeći ulomak i zaključite kakav je Marko kao muž. Najbolje bi mu išlo u račun kad bi pričekala bar 2-3 nedjelje pa onda umrla, ako već umrijeti mora. Ili da umre odmah, samo da mu ne bi pokvarila svatove. Jer zbogom onda barjaktarija, zbogom ono veselje,
Pa gospodsko društvo, jer bit će tamo sigurno gospodin bilježnik, blagajnik, učitelj, a možda i sam velečasni. S Bogom onda dobra večerica i ono fino žugečićevo vino. Marko je bezosjećajan, sebičan i misli samo na vlastitu korist. Zamislite što će se dogoditi s Janicom i Markom u nastavku dijela. Zapišite o tome nekoliko rečenica. Možete zaustaviti lekciju i usporediti odgovore s odgovorima prijatelja. Prisjetite se. Fabula je redoslijed događanja u dijelu. Čitajući brezu, pratit ćete dva glavna događaja. Prvi događaj je vezan uz Janičinu bolest, a drugi uz Markov odlazak na svadbu. Dok budete čitali dijelo, zapisujte redom najvažnije dijelove fabule, poput lijepa i nježna Janica udaje se za Marka. U braku im se rodilo dijete koje je, dalje nastavite sami, čitajte i zapisujte. Poslušajte što je o vezi između smiješnih i tužnih događaja u dijelu zapisao Slavko Kolar. Možda će vam biti manje poznata riječ balansirati, što znači držati u ravnoteži. Poznato je kako ima tajna veza između smiješnog i tužnog, komičnog i tragičnog. Mene je oduvijek privlačilo balansiranje između komičnog i tragičnog. Jeste li čuli za crni humor? To je humor koji o ozbiljnim teškim temama, poput bolesti ili smrti, govori na pomalo iskrivljen način. U sljedećem ulomku, jedan od likova doživljava nezgodu na neočekivanom mjestu. Poslušajte kakvu je nezgodu doživio jedan od likova. Manje poznata riječ, vlečete me van, izvucite me van. Nagnuo se stari, ali malo previše. Skliska je bila i mokra ona teška ilovača, ali njemu tako mutno i čudno pred očima i omaknu se stari Mika. Tek jeknu preplašeno, ajoj! I već padne naglavce u jamu, zastade svima dah, zalediše se žile, strašno, strašno, da to nije prst Božji, kuda to sluti? No nije bilo ništa, jer stari je Mika doduše bolno i prestrašeno, ali snažno povikao, ajoj, vlečete me van, neću ostat u grobu, još ne, još ne. Izvukoše ga teško mukom, blatna, musava, prestravljena, kao da je došao s drugog svijeta. Aj, hvala Bogu, nisem ostal, aj, Bože moj, i tak je lepše na ovemu svetu. Lagano se povorka vraćala kući, a stari Mika zaostao idući s volovima, oporavljao se polako od pretrpljena straha. Kako ste doživjeli pad starog Mike u grobnu jamu na sprovodu? Kao komičan, tragičan ili tragikomičan događaj? Prokomentirajte s prijateljima. Uočili ste da neki likovi u dijelu govore kajkavskim narječjem. Poslušajte još jedan primjer, a manje poznate riječi mogle bi biti denes živeti, danas živjeti, penezi novac, strošek trošak, vumre umre, oče hoće. Mili Bože, zlo ti je denes živeti, sve košta penez. Stao Mika opet filozofirati. Kad se dete rodi, strošek je, doduše nije velik. Ali opet, kad se sin ženi ili kći udaje, to je kak ti da bi zgorel. Nek ti nekdo umre, opet strošek. Ljudi hoće piti,
hoće jesti. Prisjetite se kako nazivamo karakterizaciju lika putem govora i što se takvom karakterizacijom postiže. Govorna ili jezična karakterizacija pomaže nam da pobliže upoznamo određene likove, njihov socijalni status ili obrazovanje. Tijekom čitanja cjelovitoga dijela obratite pozornost na tipične kajkavske izraze i fraze te njihovu ulogu u opisivanju pojedinog lika. Dopunite rečenice i provjerite jeste li bili pažljivi na današnjem satu. Nakratko zaustavite lekciju i riješite zadatak. Provjerite točnost svojih odgovora. Glavni lik u dijelu mlada je žena Janica, koja izgledom podsjeća na brezu. Neki likovi govore kajkavskim narječjem, a osim izgledom i postupcima, likovi su i okarakterizirani i govorom. Pisac je događaje prikazao kroz tragične i komične prizore, a takav način pripovijedanja zovemo crni humor. Vrednujte i svoj današnji rad. Stavite kvačicu uz odgovor koji smatrate točnim. Upute za rad bile su jasne. Uočila sam primjere govorne karakterizacije likova. Prepoznala sam tragične i komične događaje u dijelu. I volim rješavati stvaralačke zadatke prema smjernicama tijekom interpretacije dijela. Izaberite i jedan između ovih zadataka za samostalan rad. Vodite bilješke tijekom čitanja, opisi likova, dijalozi, nepoznate riječi koji će vam pomoći na satu interpretacije dijela. Napišite doživlje dijela s osvrtom na događaje i likove koji su vas se posebno dojmili. Pokušajte likovno portretirati likove na temelju Piščevih opisa. Poslušajte i radio igru Breza na mrežnoj stranici Meduza Carnet na sljedećoj Bitli poveznici. U radio igri sudjeluju glumci Bojana Gregorić-Vejzović i Boris Svrtan kao Janica i Marko. Uočite sličnosti i razlike između novele Slavka Kolara i radio igre Breza koju je dramatizirao Boris Svrtan. Sviđa li vam se odabir pjesama i glazbe u radio igri? A na mrežnu stranicu Meduza prijavljujete se sa svojim korisničkim računom @skole.hr s kojim se prijavljujete i u e-dnevnik ili e-lektire. Dragi osmaši, hvala vam na suradnji. Pročitajte novelu Breza i sretno do ponovnog susreta na nekom od satova hrvatskog jezika.